U Hrvatskoj postoji 20-ak agencija za istraživanje tržišta. O ovoj industriji zapravo se vrlo malo govori, no svako ko želi pronaći svoju nišu na tržištu koristi njihove usluge. No ima problema. Ukupan promet svih tvrtki koje se bave istraživanjem tržišta u Hrvatskoj procjenjuje se na oko 140 milijuna kuna. Srđan Dumičić, direktor Ipsos Pulsa i predsjednik Udruženja za istraživanje tržišta pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, kaže da ih je recesija pogodila upravo u najnezgodnijem trenutku. Hrvatska je kao zemlja koja je izlazila iz rata i tranzicije, industrija istraživanja tržišta je upravo počela rasti i sustizati investicije po stanovniku koje su slične kao u nekakvim razvijenim ili drugim tranzicijskim zemljama poput Mađarske i Češke. Recesija je tako zaustavila razvoj industrije na vrlo malom prosjeku potrošnje od 4 eura po stanovniku, a usto je došlo do pada i onako niskih cijena usluga istraživanja tržišta. Iako nema sustavnog dampinga, na gotovo svakom većem natječaju dogodi se da neka tvrtka ponudi neodrživo niske cijene svojih usluga. 50% troškova u prosjeku i u istraživačkoj industriji ide na plaćanje čistog prikupljanja podataka, znači direktni vanjski trošak. Ako se to ne odradi kako treba, ne može se dobiti dobar podatak. Znači naši anketari moraju biti plaćeni na određeni način da uspiju skupiti podatke i jednostavno tu nema mjesta za snižavanje troškova dalje bez ozbiljnog utjecaja na kvalitetu. Još prije 5 godina unutar Udruženja istraživanja tržišta izrađen je orijentacijski cjenik usluga, ali vrijeme ga je u međuvremenu pregazilo. Pojavljuju se novi tipovi istraživanja i mijenjaju se veličine standardnih uzoraka, zbog čega je potreban novi cjenik. On ne može biti obvezan, ali može biti od pomoći klijentima. Vrijednost rezultata istraživanja tržišta za klijente svakako puno viša od cijene koju momentalno plaćaju, posebno ako se ima u vidu da pravilno korištenje istraživanja može, na primjer, spriječiti cijeli niz pogrešnih odluka, što je teško mjerljivo koliko je korist od toga. Ono što je lakše mjerljivo kod razvoja proizvoda, ako se pomoću istraživanja, što je moguće, što se u svijetu svugdje radi, usmjerava razvoj proizvoda, mogu se postići brži i puno bolji financijski efekti. Korisnici usluga istraživanja tržišta su uglavnom veće tvrtke, one koje prodaju svoju robu ili usluge velikom broju potrošača. Ipak to ne znači da od istraživanja tržišta koristi ne mogu imati i mali i srednji poduzetnici. Sve većom upotrebom online istraživanja, a i nekih kvalitativnih tehnika, i cijena i brzina reakcije i obuhvat ciljane populacije koja se radi omogućava i srednjim, pa čak i nekim manjim tvrtkama da se napravi istraživanje koje može biti prihvatljivo po cijeni, a vrlo efikasno korištenje rezultata i za neka manja područja, znači za neku regiju, gradove. 20-ak tvrtki na ovako malom tržištu stvara oštru konkurenciju u kojoj neki dugoročno možda neće opstati. Zato je realnije očekivati okrupnjivanje agencija za istraživanje tržišta, do kojeg je već djelomično i došlo nakon ulaska nekoliko velikih svjetskih igrača. Znači ovdje postoje uredi nekoliko vodećih svjetskih firmi koje pokrive onda i regiju i cijeli svijet i provode istraživanja, znači ako treba i u našoj regiji ili kao dio istraživanja svjetskog može se provesti ovdje, tako da cijeli set usluga je prisutan i tako da ne očekujem, iskreno ne očekujem dolazak niti jednog velikog više svjetskog lanca, osim možda jednog. Znači postoji možda još jedan da bi došao. Naše tržište je malo i time na neki način zaštićeno, a od novih firmi ne vjerujem da će se pojavljivati nove. Vjerojatnije će neke od manjih firmi ili će se ljudi prekvalificirati ili će se možda prodati nekom, ali za sada nema nekih čvrstih naznaka, da kažem. Poslovnu 2011. industrija istraživanja tržišta završila je na pozitivnoj nuli. S obzirom na najave nastavka stagnacije hrvatskog gospodarstva, nije realno očekivati znatniji rast ni u ovoj godini. Ipak, oprezno optimistični nadaju se barem minimalnom povećanju prihoda.